Lijep pozdrav svima, ja sam Stjepan Večković i s današnjim videom ćemo započeti malu školu sviranja gajdi. Prvo nešto osnovno o našim gajdama. Gajde su staro hrvatsko tradicijsko glazbilo s područja Slavonije i Baranje. Pretpostavlja se da su u današnjem obliku nastale negdje u razdoblju između 11. i 13. stoljeća. Najstariji primjerak gajdi koje kod nas postoji se nalazi u Etnografskom muzeju u Zagrebu i datira iz 1751. godine, dakle već u to vrijeme su gajde izgledale kao danas. Osnovni dijelovi gajdi su sljedeći. Ovo je mješina, štavljena kozja ili ovčja mješina, puhaljka kroz koju se upuhuje zrak u mješinu, u novije vrijeme neki koriste i laktaču. Zatim trubanj koji se sastoji od 4 dijela. Prvi dio je navezan na mješinu, na drugom se nalazi pisak s jednostrukim udarnim jezičkom. Ovo je treći dio i četvrti dio. Na kraju četvrtog dijela može biti kao ukras rog ili tikvica ili ne mora biti ništa. Dakle, trubanj se sastoji od 4 dijela. Sljedeći važni dijelovi su bačvica ili kutao, zatim prebiraljka ili gajdunica i rog. Prebiraljka ili gajdunica je dvostruka, ima 2 piska s jednostrukim udarnim jezičkom. Lijeva strana prebiraljke ima 5 rupica za prebiranje i to je melodijski dio prebiraljke, i desna strana ima samo 1 rupicu i to je prateći ili ritmički dio prebiraljke. Gajde spadaju u glazbila s mješinama koja su stara najmanje 10-ak tisuća godina. Ljudi često pitaju koja je razlika između naših gajdi i škotskih i irskih gajdi, to jest da li su Škoti i Irci izmislili gajde. Ne, nisu. Naše gajde su puno starije od škotskih i irskih i općenito između gajdi raznih područja Europe, Bliskog istoka, Azije ili Mediterana ili naroda postoje razlike. Prvo, sve gajde spadaju u glazbila s mješinama, to je zajedničko svim tim instrumentima. Međutim, postoje razlike u vrsti i broju piskova u prebiraljci. Najčešće je u tome razlika, dakle razlika između naših gajdi i škotskih i irskih je u vrsti i broju piskova u prebiraljci. Naše gajde imaju 2 piska u prebiraljci, škotske imaju samo 1 pisak u prebiraljci, naše gajde imaju piskove s jednostrukim udarnim jezičkom, škotske imaju pisak sa dvostrukim udarnim jezičkom. U tome je bitna razlika i takve gajde, dakle, i drugačije zvuče, drugačije su tehnike sviranja i drugačije su mogućnosti. To je ono najosnovnije što se tiče gajdi, naravno o tome se još puno toga može reći. Ako nekog interesiraju detalji, možete naručiti moju knjigu o gajdama. Što je najbitnije za početak sviranja gajdi? Prije svega da objasnim prstomet. Dakle, kao što sam spomenuo, prebiraljka je dvostruka, na lijevoj strani imate 5 rupica za prebiranje i na desnoj 1. Osnovni položaj za početak sviranja gajdi je sljedeći. 3 prsta lijeve ruke poklapaju gornje 3 rupice na lijevoj strani i 2 prsta desne ruke poklapaju donje 2 rupice na lijevoj strani. Za sada ova rupica na desnoj strani se ne poklapa. Dakle, 3 prsta desne ruke i 2 prsta lijeve ruke. To je osnovni položaj za početak sviranja gajdi. Postoji nekoliko bitnih stvari koje početnik treba znati o gajdama i kako se sviraju. Prije svega položaj. Dakle, trubanj dolazi na lijevo rame. Kroz puhaljku se upuhuje zrak u mješinu. Prvo upuhivanje dok trebamo napuniti mješinu je punim plućima, brzo. Kad se mješina napuni dovoljno, stavimo je pod lijevu ruku,
stisnemo i dalje nastavimo kontinuirano dodavati zrak. To izgleda ovako. Dakle, prvo i osnovno, napuhati miješanu što brže, punim plućima. Nakon toga, dodavati zrak što češće. Jer ako nastavite dodavati zrak punim plućima, zavrtit će vam se u glavi. Pa ljudi često misle da nemaju dovoljan kapacitet pluća, da nisu dovoljno jaki ili veliki. To nema veze sa veličinom čovjeka ili kapacitetom pluća, to je stvar tehnike. Dakle, ponavljam, prvo opuhivanje kad treba napuniti miješanu je punim plućima do kraja, nakon toga što češće kratkim udasima dodavati zrak, koliko treba. Dakle, ovako. Ovo je bilo punim plućima. I sad sam pokazivao koliko često ja udišem i dodajem zrak. Sljedeće što je važno, udiše se kroz usta, sa strane kroz usta, ne kroz nos. Jer kroz nos traje puno duže da udahnete zrak. Dakle, kratki udasi kroz usta. Što češće dodajete zrak, to će vam biti lakše. Naravno, ne prečesto, nego u jednom određenom ritmu koliko treba. Sljedeće što je važno je pritisak lijevom rukom. Taj pritisak ne smije biti prejak i ne smije biti preslab. Sve to ovisi o gajdama. Dakle, kakve su gajde? Neke gajde su malo teže za sviranje, neke su malo lakše, to je sve ovisi o piskovima, da li su lakši ili teži. Dakle, svake gajde imaju svoj pritisak kod kojeg gajde najbolje zvuče. Dakle, i ovaj pritisak je bitan jer on kontrolira količinu zraka koji ide kroz piskove gdje se stvara zvuk. Dakle, taj pritisak mora biti konstantan i dovoljno jak. Ako je preslab, onda se događa sljedeće. Evo, ja sam sada namjerno gajde pritisnuo slabo da čujete. Dakle, one dobro ne zvuče. Ako se pritisne prejako, onda će piskovi zablokirati ili će intonacija biti previsoka. Evo, sada sam namjerno prejako stisnuo gajde i trubanje odmah blokiraju piskovi, intonacija nije dobra. Dakle, jako bitna stvar da pritisak kojim pritišćete miješanu lijevom rukom mora biti konstantan, dovoljan da gajde dobro zvuče. Ni prejak, ni preslab. Dakle, ovako. Sljedeće što je jako bitno za početak sviranja gajdi je držanje ravnog tona. Dakle, položaj još jedan put ponavljam, 3 prsta lijeve ruke, 2 prsta desne ruke, osnovni položaj, i držanje ravnog tona. Taj ton ne smije varirati, ne smije ići gore dolje. Dakle, ne smije se ovo događati. To nije dobro, to se ne smije događati. Ton mora biti konstantan i ravan. Ovo je najbitnija vježba za početak sviranja gajde. Držanje ravnog tona. Sada ću vam objasniti princip, dakle fiziku, što se događa sa tlakom u miješani i zašto je taj ravni ton bitan i držanje tog ravnog tona. Dakle, kada napuštate miješanu i kad pritisnete lijevom rukom, vi stvorite određeni tlak zraka u miješani, taj zrak prolazi kroz piskove i tu se stvara ton. Kao što sam spomenuo, ako prejako pritisnete,
više zraka prolazi kroz piskove, intonacija ode gore ili piskovi zablokiraju. Ako preslabo pritisnete, premalo zraka prolazi kroz piskove, zvuče kenkavo, nikako, ton nije dobar. Dakle, najbitnije je držati konstantno pritisak zraka koji prolazi kroz piskove ravnim, konstantnim, da bi piskovi dobro zvučali. Princip u teoriji je sljedeći. Ako fiksno držite ruku, dakle konstantno jedan pritisak, kada upuhujete zrak u mješinu, tlak zraka u mješini raste, a kada udišete, zrak se troši, tlak pada. I tu se događa, dakle, ta varijacija u tonu. I vi to morate anulirati na sljedeći način. Dakle, ovo je teorija. Kada upuhujete zrak u mješinu, ovdje ko da lagano otpuštate rukom, lijevom rukom, mješinu. A kada udišete, onda lagano stišćete s lijevom rukom. Dakle, bitno je da tlak zraka u mješini uvijek bude konstantan. Sada ću malo duže udisati i izdisati zrak, tako da vidite kako ja korigiram s lijevom rukom taj pritisak. Evo, ja sam sad namjerno malo duže udisao i duže upuhivao da vidite kako mi ruka radi, ali najbitnije je slušati ton, da taj ton bude što ravniji. Naravno, što češće dodajete zrak, onda su te oscilacije gotovo neprimjetne. Dakle, izgleda kao da je ruka fiksirana, međutim, ja lagano kontroliram taj tlak zraka. Evo, to je to. Naravno, početnici često griješe i onda namjerno idu pumpati zrak sa lijevom rukom. Ne, još jedanput ponavljam, ovo je pogrešno. Znači, ovo ne raditi. Bitno je slušati što se događa sa tonom i napraviti tako da taj ton bude što ravniji. Dakle, ovo je najosnovnija vježba za početak sviranja gajdi i općenito bilo koje glazbova s miješinom, držati osnovni položaj i držati što ravniji ton. Sljedeće što je važno kod početka sviranja gajdi, dakle, može se dogoditi nekoliko stvari. Da vam ovaj trubanj pada, dakle, on treba stajati na lijevom ramenu. Najčešće pada ako gajde ne postavite kako treba. Dakle, ljudi često guraju mješinu previše od traga, pa to izgleda ovako. Onda moraju kriviti vrat, glavu da bi uhvatili opće puhaljku i najčešće im trubanj onda u tom slučaju pada. Dakle, mješinu treba postaviti normalno, da vam je glavu u jednom normalnom položaju, kao da stojite normalno. Mješinu je najbolje staviti malo prema naprijed, ne gurati od trago, nego prema naprijed. Dakle, i postaviti si ju kako vama paše. Znači, ne ukretati da vam puhaljka visi prema dolje pa da vam pada, ovako je pogrešno. Evo, ispada puhaljka, dakle to nije dobro i onda opet morate glavu gurati prema dolje da bi ju ulovili i tako. Onda ako ju previše okrenete na drugu stranu, onda opet trubanj ili pada ili visi prema dolje ili blokirate ovaj dovod zraka. Dakle, najbolje je postaviti mješinu ovako ravno, malo prema naprijed, da vam glava, da vam je položaj tijela sasvim normalan, prirodan.
Ne moram glavu nikako ni vrat savijati da bi uhvatio puhaljku ili da bi navijestio gajde. Jedan sasvim normalan prirodni položaj. Sljedeće što se zna početnicima događati, ne svima, ali vrlo često, je slina. Naime, to je prirodna reakcija tijela kada stavite nešto u usta. Tijelo mozak to registrira kao hranu i počne stvarati slinu u ustima. Dakle, kad stavite puhaljku u usta, nakon nekog vremena ljudima počne curiti slina po puhaljki. Ako vam se to događa, najbolje je ovdje gore zamotati maramicu ili nekakav salveto i papir koji će skupljati tu slinu, prestaće to u onom trenutku kada mozak skuži da gajde nisu hrana. Šalim se, da, to se stvarno tako događa, dakle stavite si tu nekakvu maramicu, zavežite da vam ta slina ne curi po puhaljki i po ovom dijelu mješine, jer onda se ovaj dio mješine skrutne ili puhaljka pukne, dakle oštetite gajde. Velim, to će s vremenom prestati. Sljedeće što se događa je da ljudi ne poklope ove rupice kako treba. Naročito svirači nekih glazgula, kao što su tamburaši, oni imaju naviku poklapati žice sa vrhovima prstiju, sa vrhovima ovih jagodica i onda poklapaju ovako. U tom slučaju vrlo često nećete poklopiti dobro rupice, jer rupice nisu istog razmaka i nisu iste veličine da bi gajde štimale, naravno. Najbolje je gajde poklopiti ovako, polegnutim prstima sa ovim dijelovima prstiju ili jagodica. Dakle, lagano polegnuti prste na gajde i ne prejako pritiskati. Taman toliko da osjetite da ste poklopili sve rupice i da vam iz gajde izlazi lijepi čisti ton. Jer ako fulate neku rupicu, ton će zvučati ovako. Evo sada sam namjerno fulao par rupica gore, da čujete kako zvuči i ako vam gajde ovako zvuče, znači niste dobro poklopili rupice. Ponavljam još jedanput, poklopiti sa jagodicama, s ovim srednjim dijelom jagodica lagano i ne jako pritiskati. Evo, taman toliko da osjetite gdje su rupice i da ih lijepo pritisnete. Ovo su dakle najosnovnije stvari koje trebate znati za početak sviranja gajdi. Dakle, najvažnija vježba za početak sviranja gajdi je držanje jednog tona. Na taj način naučite kontrolirati upuhivanje zraka u gajde i pritisak lijevom rukom i kontrola tlaka koji prolazi kroz piskove i kontrola tona. Dakle, najosnovnija je vježba držanja tog jednog tona. U sljedećem videu ću vam nešto detaljnije ispričati o intonacijama i tonovima koje možete svirati na gajdama i pokazat ću vam sljedeću vježbu za početak sviranja gajdi. Lijep pozdrav do sljedećeg videa.